Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam. Izuzetna mi je čast da sam pozvana ovdje na ovaj skup, najprije održati skup u ovim prostorima, a i održati skup ovakvom auditoriju. Zahvaljujem se profesorici Unić koja me pozvala. Vi mene slobodno prekinite, ja Ivanu znam cijeli život i ona je u školi bila uvijek štreberica. Ona je vjerojatno to odmjerila točno 20 minuta. A mene slobodno prekinite ako ću ja produžiti. Ja ne znam koliko ću ja biti zanimljiva kao Ivana, ali mislim da će nam biti zanimljivi podaci koje ćemo prikazati. Znači, već je Ivana naravno spomenula da je pretilost kronična bolest, da je definirana prekomjernim kupljanjem ovog masnog tkiva, da je kombinacija genetske predispozicije, socioekonomskih čimbenika, naravno psiholoških i behavioralnih i utječe prije svega na kvalitetu života. Ja sam nekako, možda otkad radim na Nastavnom zavodu za javno zdravstvo, naravno da radim u školskoj medicini već 27 godina i skrbim o djeci i još uvijek imam svoju ambulantu, ali nekako sa ovog aspekta voditeljstva gledam i ekonomske troškove, pa onda sam iščitavala radove vezano za ekonomske troškove i vezano za samu debljinu, pa onda se pokazalo da su financijski troškovi zdravstvene skrbi povezani sa prekomjernom tjelesnom težinom veći za 36%. A isto tako, ako netko izgubi na tjelesnoj težini, onaj koji je pretio, 5% automatski se za tih 5% smanjuje medicinski troškovi. Pa evo, ako ćemo gledati ne samo tjelesno i mentalno zdravlje naše djece, naše populacije, našeg stanovništva, ako ćemo gledati sa ekonomskog ove pozicije i stanovišta, trebala bi država poduzeti i svi mi zajedno aktivnosti i mjere vezano za pretilost. I naravno prije svega je potrebno onda učinkovite mjere u prevenciji. I evo podaci na globalnoj razini, pa možete vidjeti evo ovdje podatak da je gotovo 40 milijuna djece mlađe od 5 godina ima prekomjernu tjelesnu težinu, što je 6% ukupno sve te djece u dobi do 5 godina. Isto tako kad gledamo školsku djecu, na globalnoj razini 20,6% djece, školske djece je sa prekomjernom tjelesnom težinom, a 17,3% adolescenata. Znači, od 1 milijarde adolescenata 207 milijuna ima prekomjernu tjelesnu težinu. Tu se uključuje i onih 8% pretilih adolescenata. Predviđa se da će do 2050. godine se smanjiti broj onih koji imaju prekomjernu tjelesnu težinu, ali nažalost bit će povećan broj pretilih. Znači, mala je razlika između prekomjerne tjelesne težine i pretile djece, odnosno svi su u riziku za razvoj bolesti povezanih sa prekomjernom tjelesnom težinom, odnosno za smrtnosti uzrokovani ovim bolestima, tako da vrlo je važno znati taj podatak. I sada evo, ovo smo već spominjali da je to postaje na globalnoj razini problem i dovodi do određenih bolesti, ali evo ja ću sada pokazati rezultate našeg istraživanja. Znači, možete vidjeti, mi smo pratili djecu kroz 10 godina, 10-godišnje razdoblje provodbe sistematskih pregleda kod djece u dobi od 6 godina, znači na upisu u školu, to vam je 1. razred osnovne škole, 5. razred osnovne škole i 8. razred osnovne škole, to je razdoblje kad mi radimo sistematske preglede. To nam je jedno istraživanje vezano za debljinu, a drugo istraživanje smo radili sa roditeljima djece u dobi od 11-12 godina, odnosno u 5. razredu. Pa kad gledate ovu djecu koju smo radili istraživanje, odnosno presjek sistematskih pregleda indeksa tjelesne mase, možete vidjeti da je to bio ogroman uzorak djece, znači 103.804 učenika u školama. To je vrlo veliki uzorak, tako da su podaci sigurno relevantni i možete vidjeti sada kakvi su bili demografski podaci. Znači, prema spolu je približno bilo dječaka i djevojčica podjednako. Najviše je bilo djece u 8. razredu obrađeno, u 1. razredu 35%, nešto niže u 5. razredu osnovne škole. I kad smo gledali područje stanovanja, naravno mi smo obradili djecu i na otocima i u ruralnim područjima i urbanim područjima.
i kad smo prikazali podatke vezano za mjesto stanovanja, vidimo da je bilo 66,9% djece sa urbanog područja, ostatak je bio sa ruralnog područja. Nakon obrade tih podataka smo se jako iznenadili, pa smo vidjeli da je od onih 103.800 i nešto, znači skoro 104.000 djece, bilo 30,8% djece sa prekomjernom tjelesnom težinom ili pretilo. Što znači da je skoro 32.000 djece naše Splitsko-dalmatinske županije u tom 10-godišnjem razdoblju imalo smetnje, odnosno poremećaj tjelesne težine. Odnosno da je 32.000 djece 1., 5. i 8. razreda zajedno imalo rizik, odnosno ima rizik za u budućnosti razvoj određenih bolesti vezanih sa pretilošću, odnosno razvoj ovog mortaliteta u starijoj dobi. Morate znati da su ovo samo djeca 1., 5. i 8. razreda. Znači sve one drugu djecu osnovne škole nismo mjerili. Ako je na ovolikom uzorku ovakav rezultat, možemo očekivati naravno da ćemo imati kod ostale djece takve rezultate, što mislim da su porazni rezultati u tom smislu da smo mi mediteranska zemlja, da smo mi u Hrvatskoj mediteransko područje, a vidjeli ste kod profesorice Uniće izlaganje da su nam pretilija djeca u Jadranskoj regiji, šta bi trebalo biti obrnuto. Nećemo samo govoriti o načinu prehrane, nego mislim da je ovi načini života, vidjet ćete kroz sljedeće slajdove, uvjeti života i načina na koji naša djeca žive su razlog, mislim, ove prekomjerne tjelesne težine i ova zaokupljenost uz prehranu, lošu prehranu, zaokupljenost s ovim virtualnim svijetom i sedenitarni način života. Kad smo gledali koliko su djeca bila tjelesno aktivna, pa onda možete vidjeti da je preko 50% djece bilo neaktivno. Znači to su djeca koja nisu imale fizičke aktivnosti osim odlaska u školu i natrag. Znači više od 50% djece na uzorku od skoro 104.000 djece. Pa kad smo pratili indeks tjelesne mase djece na upisu u školu, odnosno u 1. razredu osnovne škole, ovdje smo dali naglasak sa pandemijsko i pandemijsko razdoblje, pa možete vidjeti ova isprekidana linija da smo imali u tom 10-godišnjem razdoblju do pandemije nekakav blagi trend pada indeksa tjelesne mase, što bi nas trebalo veseliti. Međutim, sa dolaskom pandemije, taj indeks tjelesne mase je opet počeo rasti u ove djece na upisu u školu, odnosno ovih 6-godišnjaka. Taj blagi pad tjelesne težine nas je radovao na način, mislimo možda da je bio razlog ipak nekakvih blagih promjena i načina života, makar i to je dob gdje nemamo puno pretile djece kao u ostalim generacijama. Međutim, možete vidjeti da je kroz cijelo vrijeme su nam bila deblji dječaci od djevojčica i da je u pandemijsko razdoblje taj indeks tjelesne mase jako skočio. Kad gledamo u 5. razredu osnovne škole, vidimo uzlazni trend cijelo vrijeme i kod dječaka i kod djevojčica. Dječaci su nam opet bili deblji nego djevojčice i naravno u pandemijskom razdoblju te su razine, odnosno vrijednosti indeksa tjelesne mase još dodatno porasle. I kada gledamo u 8. razredu, ovdje imamo situaciju da su nam ipak bile nešto deblje djevojčice od dječaka, što možemo pripisivati i fiziološkom razvoju. Međutim, u pandemijsko razdoblje opet naravno imamo skok i imamo uzlaznu putanju cijelih ovih 10 godina. Znači, promjene u indeksu tjelesne mase, ne vidimo promjena u indeksu tjelesne mase u ovom 10-godišnjem razdoblju kod ove djece na bolje, odnosno imamo porast indeksa tjelesne mase i naravno evo čućemo i od ostalih izlagača, vrijeme je da se trgnemo. Mi stalno pričamo o debljini i pričamo i o mentalnom zdravlju i o teškoćama debljine, odnosno o teškoćama vezano za pretilost, ali morat ćemo konkretne korake poduzimati
ovdje je sad govor o debljini, ali evo osvrnula bi se i na ministra Šipića. Mentalno zdravlje nam je u velikoj krizi, mentalno zdravlje djece, i nadamo se da ćemo tu evo sve ove aktivnosti koje ministarstva provode, i ne samo demografije, nego evo i pratim Ministarstvo znanosti i prosvjete, da ćemo nekako krenuti u pravom smjeru, jer taj način života i zaokupljenost naše djece elektroničkim napravama, virtualnim svijetom, mobbingom, cyberbullyingom, nasiljem dovodi do svih ovih problema koje imamo, a da ne govorim o tome kako imamo podatke, ali to ćemo, nadamo se, organizirati neko drugo predavanje, kako imamo podatke vezano za mentalno zdravlje djece, upravo evo što mi radimo u školskoj populaciji. Tako, vezan i za samoozljeđivanje i za druge teškoće mentalnog zdravlja. Ali evo, vratimo se na debljinu. Kada gledamo razlike između urbane i ruralne sredine u tom 10-godišnjem razdoblju, možemo vidjeti da je porast indeksa tjelesne mase u urbanom području, znači u našim gradovima, imamo u 1. razredu, a u ruralnom u 8. razredu. Pa sad se zapitajmo zašto je to. Mi nismo povezivali razloge zbog čega je to, ali smo poslije vidjeli iz određenih anketa provedenih kod djecom vezano za navike, spavanje, boravak, odnosno provođenje u sportskim aktivnostima. Pretpostavljamo da je jedan od razloga, odnosno najvjerojatniji razlog zašto su nam djeca u ruralnim sredinama mršavija u 1. razredu nego djeca u gradskim sredinama, zato što se još uvijek igraju vani, zato što se druže sa svojim vršnjacima, zato što roditelji ipak kontroliraju način prehrane te djece jer su još uvijek mali, dok u 8. razredu imamo povećanje tjelesne težine u ruralnim sredinama, što su sigurno imaju navike hranjenja, počinju imati, odnosno konzumiraju na isti način hranu i istu hranu kao i djeca u gradskim sredinama, od visokokalorijsku hranu, brzu hranu, i sjede za kompjuterima i sjede za elektroničkim napravama kao i djeca u gradskim sredinama, nisu tjelesno aktivni, odnosno manje su tjelesno aktivni od djece u gradskim sredinama, jer pretpostavljamo da je razlog zbog toga što nemaju organizirana sportska društva, nemaju organizirane sportske dvorane gdje bi se ipak mogli aktivirati. Znači jednako se ponašaju i gradska i ruralna sredina, s tom razlikom da u gradskoj sredini ipak imate sportske klubove i roditelje koji upisuju tu djecu u te sportske klubove, pa ipak dio aktivnosti, dio dana ili dio tjedna provedu u sportu, odnosno u aktivnostima. Ali bi mogli zaključiti da nijedni ni drugi nemaju neke aktivnosti vani, izvan tih sportskih klubova, odnosno da provedu u druženju, u igri, u nogometu kao što smo mi radili, kao što smo se igrali na ulici, u dvorištu. To danas više nemamo i mislim da je to jedan od razloga ove pandemije debele djece. Kada gledamo tjelesnu aktivnost i indeks tjelesne mase u prepandemijskom i pandemijskom razdoblju, možemo naravno vidjeti da imamo ovdje neredovito aktivni, da vidimo svugdje da oni tamo gdje su djeca bila aktivna, da su sigurno imala niži indeks tjelesne mase nego ondje gdje su bila neaktivna. Pa evo, možete vidjeti u 1. razredu neaktivnih imali su indeks tjelesne mase 16,061 prosječno, ovdje 16,058. Ovdje u 5. razredu imamo još veće razlike. Međutim, vidite u pandemijskom razdoblju koliko je bilo tjelesno neaktivno, pa ćete sada na drugom slajdu bolje vidjeti, pa mislim da je ovo porazno. Znači, u 1. razredu djeca u dobi od 6 godina, kao što možete vidjeti, u pandemijskom razdoblju je 92,70% djece. Znači, skoro sva djeca su bila tjelesno neaktivna. U 5. razredu je preko 50% djece bilo tjelesno neaktivno u pandemijskom razdoblju, u 8. 61,8%. Kad gledamo u prepandemijskoj, isto imamo velike brojke, veliki udio djece koja nisu tjelesno aktivna. I u tom smislu moramo nešto poraditi. Uz ove smjernice vezano za prehranu moramo usmjeriti djecu
starim igrama, starim druženjima i tjelesnim aktivnostima. Na način na koji smo mi to radili. I mislim da će jedan od možda i pomaka biti, evo, vezano upravo, samo pričamo o tim mobitelima i društvenim mrežama i zabranama, to će sigurno pomoći. Ne znam u kolikom postotku, ali će sigurno pomoći, jer evo, kao što je rekao i ministar Šipić, kako djeca trče doma na mobitel i kako ga odmah otvaraju, mi to svi znamo, svi imamo djecu, sva sreća moja su odrasla pa sam nekako mirnija, ali stalno su na mobitelima. Odrasli ljudi su na mobitelima, a kamoli djeca. A porazno je kad vidimo majke, mlade majke sa svojim društvom i prijateljicama na kavi i daju djetetu mobitel u kolicima ili sjede ga kraj sebe da se zabavi, da ona može pričati s prijateljicom. I vidjeli smo, najbolje su nam pokazale slike profesorice Unić kako smo prije živjeli, na koji način smo živjeli, na koji način živimo sada, i sve to nosi sa sobom posljedice. I ovo drugo istraživanje koje smo imali, radili smo na uzorku od manji uzorak, to je bilo presječno istraživanje, 648 ispitanika, to su bili roditelji djece 5. razreda, gdje smo im anketnim upitnikom ispitali ponašanje njihove djece i pitanja su se odnosila na tjelesnu aktivnost, znači na put od škole do kuće, vrijeme provedeno u sportu jednom tjedno, slobodna igra radnim danom, slobodna igra vikendom, zatim pisanje domaćih zadaća, vrijeme provedeno za domaćim zadaćama, vrijeme provedeno na elektroničkim napravama i uređajima dnevno i vikendom i spavanje tijekom noći, ujutro i popodne. I onda možete vidjeti da su u urbanim sredinama djeca bila tjelesno aktivni, to su ovi 5. razred, ne oni prvi, nego 5. razred. Šta smo već evo iz onog našeg prvog istraživanja zaključili, da su u urbanim sredinama ipak djeca idu u nekakva sportske klubove i neke sportske organizirane oblike sporta. U ruralnim područjima naravno imamo negativne trendove. Dječaci su aktivniji od djevojčica, tradicionalno dječaci su više aktivniji, ako ništa barem igraju nogomet više nego djevojčice. Isto tako djevojčice više vremena provode sjedeći, pišući zadaće i nekim aktivnostima vezano za odgojno obrazovne, a dječaci više vremena provode sjedeći, igrajući igrice, osobito vikendom. I to je statistički značajno se pokazalo. I razlika u duljini spavanja, nije bilo neke razlike statistički značajne između duljine spavanja kod dječaka i djevojčica, odnosno ruralnih i seoskih sredina, međutim ipak se u ruralnim sredinama duže spavalo, pa računamo da je to zbog ipak nekakve mirnije sredine, manjeg prometa i manje buke i vike, ali nije, kažem, bilo statistički značajno. I isto tako su djevojčice dulje spavale kad im je škola bila popodne. Evo sada, za kraj preporuke. Znači, stalno govorimo svi dajemo mi iste preporuke, ali moramo početi sa konkretnim koracima. Znači, vrlo važno je povezanost i zdravstva i obrazovanja, sportske zajednice i lokalne zajednice, koje, evo, žao mi je da su morali ići, ali upravo su važni ovi naši koji su ovdje bili, da se povežu s nama iz zdravstva i sporta, i lokalna zajednica je vrlo važna, a isto tako ministarstvo da ulaže u sve te aktivnosti koje su potrebne. Naravno, od vrtića govoriti djeci ne samo u obitelji, odnosno u obitelji se ponašati, zajedno biti za ručkom, zajedno jesti, zajedno vidjeti šta djeca jedu, sa djecom razgovarati, i to svi koji se bave djecom, od psihologa, psihijatara, pedijatara, doktora školske medicine, svi mi kažemo sve počinje iz obitelji i sve počinje od onog ručka zajedničkog koje mora biti. Ako ne možete biti zajedno za ručak ili radite, budite barem za večeru zajedno, jer tu ćete i ne samo paziti na prehrambene smjernice, tu vidite kako se vaše dijete ponaša, kako se vaše dijete osjeća, kako je mentalno zdravlje vašeg djeteta, a i vi ćete biti mentalno zdraviji ako znate kako je vaše dijete i je li vaše dijete dobro i ako je vaše dijete dobro. Tako prije svega to, a isto tako vrlo važno uključivanje u ove
školske sportske klubove, uključivanje u športske klubove ne samo za bavljenje, profesionalno bavljenje sportom. Pa ja to uvijek roditeljima kažem, pa ne treba vam dijete biti profesionalni sportaš, pa profesionalnih sportaša je jako malo, u promilima da kažemo ih ima. Znači, važno je da se dijete bavi bilo kakvim sportom, bilo kakvim aktivnosti poticati. Isto tako, evo, vrlo je važno i ovaj dio što se grade kod nas škole za cjelodnevni boravak, odnosno jednu smjenu i što će se graditi kuhinje u tim školama. To je jedan sigurno od načina, evo, što može društvo, odnosno ministarstvo napraviti da se izbalansirana djeca hrane nutritivno, energetski izbalansirane obroke da dobivaju u školi. Naravno, onda i neće biti potrebna brza hrana kad dođu kući, ni peciva, ni slična visokokalorična hrana, ako ima izbalansiran barem taj obrok u školi. Tako da je to jedan od načina. Jedan od načina je poticanja sportskih aktivnosti da lokalna zajednica omogući i sportske vaučere, pa da onda nam djeca ne moraju plaćati članarine za u dvorane, u sportske klubove, jer nemaju svi dovoljno novaca, tako da evo, to je jedan od putova i naravno evo, ovakvi skupovi su jedan od načina da senzibiliziramo javnost i profesionalce vezano za probleme koje tište našu populaciju. Evo, hvala vam lijepo.